Otvorena je izložba Bosanski jezik kroz historiju, a u okviru obilježavanja dana samoopredjeljenja u organizaciji Bošnjačkog nacionalnog vijeća, panoi za slikama i pratećim tekstom postavljeni su na gradskom šetalištu. Jedan od autora izložbe, profesor dr. Sead Šemsović, kazao je da je u postavci predstavljen istorijski razvoj bosanskog jezika. Ova izložba ima cilj da u jednom kontinuitetu podsjeća Bošnjake šta je to sadržaj njihovog maternjeg jezika, da to nije samo pitanje imenovanja, da nije samo pitanje popisa stanovništva, da nije samo pitanje obrazovanja i potreba jedne zajednice da ima zaokruženo obrazovanje na svom maternjem jeziku, već da svaki pojedinac mora posjedovati osnovna znanja ili osnovne informacije u svojoj etničkoj grupaciji kojoj pripada i o svom maternjem jeziku. Potpredsjednik vijeća Fuadba Ćićanin kazao je da je jezik temeljna identitetska odrednica jednog naroda. Nažalost, i danas imamo intelektualaca koji kažu, a koji je to bosanski jezik? To je onaj jezik kojim su govorili i pisali naši roditelji. To je onaj jezik kojim su govorili i pisali najznačajnija djela i velika djela, čije dijelove možete vidjeti i ovdje na ovoj izložbi, raznim pismima bosanskog jezika naši preci, naši veliki naučnici, da li je to bilo u Osmanskoj imperiji ili prije toga ili poslije toga. Ova postavka nalazi se i u prostorijama Bošnjačkog nacionalnog vijeća.